Poštovani gledatelji, dobrodošli u novo izdanje emisije Indeks. Ovoga vas utorka vodimo u Istarsko narodno kazalište na svečanu promociju diplomanata Fakulteta ekonomije i turizma dr. Mijo Mirković. Posjetili smo i dane Mate de Marina te predstavili knjigu Nevenke Tatković Senzorna integracija i intervencije pomoću konja. Ostanite s nama. Pod svjetlima pozornice, posljednjeg dana svibnja na daskama koje život znače, zablistalo je 267 promovenata Fakulteta ekonomije i turizma dr. Mijo Mirković. U velikoj dvorani Istarskog narodnog kazališta promovirana su 4 sveučilišna magistra ekonomije, 82 sveučilišna magistra poslovne ekonomije, smjerova financijski menadžment, menadžment i poduzetništvo, marketinško upravljanje, turizam i razvoj te poslovna informatika. Svoje trag u knjizi diplomanata ostavilo i 16 sveučilišnih prvostupnika ekonomije te 164 sveučilišna prvostupnika poslovne ekonomije, kao i jedan diplomirani ekonomist sveučilišnog dodiplomskog studija po predbolonjskom programu. Poštovani promoventi, poštovani roditelji, prijatelji, uzvanici, cijenjeni kolege, profesori i zaposlenici sveučilišta Jurija Dobrile u Puli, dobrodošli na svečanu promociju diplomiranih studenata Fakulteta ekonomije i turizma dr. Mijo Mirković. U tonu ponosa i radosti, pokoj suza, podosta znoja, te mnogo sreće koja se prima u ovom trenutku, ali i daje svima na čast. Dodjela diplome svečan je trenutak u kojem s iznimnim ponosom preuzimate dokument iza kojeg stoje nebrojeni sati rada, sati strpljenja, komunikacije, rasprava, konstruktivnih prepirki. Sati neizvjesnosti i strepnje, sati koje ste uložili u stjecanje znanja i iskustva, ali sati tijekom kojih ste stvorili mnoge kontakte koje ćemo pomoći u izgradnji, uvjeren sam, uspješne karijere. Na tom putu pratili su vas bližnji, obitelj, prijatelji, kao oslonac kojeg ste i imate u zase, neosporno. Bili su tu i oni s druge strane koji su nastojali usporiti ili osporiti vaš rad. Uzmite i to u obzir. U konačnici, bili su tu i profesori kao mediji koji su vam prenosili znanje, motivirali vas da izučavate ekonomiju. Ekonomiju kao znanost koja proučava na koji način društva koriste oskudne resurse da bi proizvodila dobre usluge, a kako bi što bolje zadovoljila svoje potrebe. Ukratko, u središtu ekonomije jest čovjek i njegova težnja za boljim životom. Upravo čovjek veže fizički, financijski te ljudski ili intelektualni kapital u koherentan i funkcionalan sustav, poput kuglica u stroju perpetuum mobile. Kuglice su pokretačka sila koja stvara društveni kapital. Te kuglice ste vi. Diploma koju ćete uskoro dobiti potvrđuje da razumijete ekonomske pojave u društvu. Potvrđuje da ste odgovarajuće opremljeni za početak jedne dinamične tržišne utakmice, da ne kažemo drame. Na vama je sada odgovornost da znanje koje ste stekli primijenite u praksi i kontinuirano ga nadograđujete. Budite kreativni i predani svojoj ideji. Budite odvažni, hrabri i borbeni. Ali ostanite dostojanstveni u svom djelovanju jer djela su ta koja uistinu odražavaju našu pravu bit. Unazad godinu dana simbolično smo naglasili snagu ideje, predanosti i odvažnosti. Međutim, ideja predanosti i odvažnosti u realizaciji cilja ne smije biti isključiva i izrazito egoistična. Ona mora biti stavljena u kontekst društvene odgovornosti. Vaše djelovanje mora biti višedimenzionalno. Mjesto u kojem se nalazimo hram je kulturno-umjetničkog djelovanja. Neka ovaj atrij glazbe, drame i smijeha bude inspiracija za daljnje naukovanje i djelovanje. Ono u jednom dijelu simbolizira mjesto okupljanja i razonode, ali u svojem značajnijem segmentu putem umjetničkog djelovanja propituje ljudsku prirodu i ukazuje na probleme s kojima smo kao društvo suočeni. Na taj način u nama potiče kritičko promišljanje, a samim time i komunikaciju, kooperaciju, kreativnost koje predstavljaju temeljne vještine 21. stoljeća. Danas, pod svodom umjetnosti, preko dasaka koje život znače, kročite ponosno, vjerujte u sebe i u budućnost koja je pred vama. U skladu s tradicijom akademske zajednice, predstavnica promovenata pročitala je prisegu o preuzimanju posebnih obaveza i prava svojstvenih stečenom akademskom zvanju. Poštovani dekane, poštovani prodekani, u ime studenata koji očekuju promociju,
Prisežem da ćemo svoje znanje proširivati i dopunjivati znanjima i iskustvom drugih, te ga nesebično koristiti za dobrobit ustanova u kojima ćemo raditi. Da ćemo suradnicima i posebno mlađim naraštajima pomagati u njihovom osobnom i stručnom razvoju, te da ćemo stečena znanja koristiti na opće dobro i boljitak naše domovine Republike Hrvatske. Prisežete li? Prisežemo. Pomicanjem uresa na kapi s lijeve na desnu stranu, promoventi su obilježili ulazak u akademsku zajednicu. Dekan i prodekan Ksenija Černe, Manuel Benazić i Dejan Sinković ispratili su još jednu uspješnu generaciju studenata uz poruku da budu kreativni i predani svojim idejama, te nepokolebljivo odvažni, hrabri i borbeni. Pulsko sveučilište na jesen bi trebalo započeti s upisima prvih studenata na medicinski fakultet. Planira se upisati oko 40 studenata, a kako bi studij bio na visokoj razini, okuplja se visoko kvalitetan tim. Tome u prilog ide i prošlotjedno potpisivanje sporazuma sa specijalnom bolnicom Sveta Katarina. Medicinski fakultet osnovan je kao podružnica sveučilišta uz potporu i suradnju domaćih institucija na polju zdravstva, prije svega opće bolnice Pula. Zajedničkim snagama svih subjekata koji djeluju na području, ajde da kažemo, zdravstvenog standarda u Istri, ujedinili smo naše snage da bi mogli od toga nešto izvući vani za dobrobit prvenstveno, evo, da kažemo, i Pule, i Istre, ali i Hrvatske, jeli. Tako da okupili smo oko nas jedan dobar, jako izvrsnih, međunarodno priznatih profesora kadra, jeli, evo tu su naši isto tako profesori, jeli, tako da danas imamo više manje negdje oko 40 profesora koji su zaposleni kod nas u različitom postotku, jeli, od 100% pa da do 8,5%, znači koji su zaposleni kod nas i koji će, jeli, biti angažirani upravo na studiji medicine. Primorac je pak naglasio važnost ovakvih projekata obzirom na ogroman nedostatak zdravstvenih radnika koji trenutno vlada u cijelome svijetu. Znači, na svim kontinentima u ovom trenutku, ja poznajem nekoliko njih, ja sam profesor u Kini na Xi'an sveučilištu, na 2 američka sveučilišta, na njemačkom sveučilištu i na 4 hrvatska sveučilišta. Gdje god dođete, nepodijeljeno je mišljenje da imate nedostatak sestara. Deseci tisuća sestara nedostaje na tržištu samo Njemačke, a godišnje imate ograničenje upisa studenata, samo govorimo o Njemačkoj, da negdje oko 10 000 studenata ostane neupisan. I u svo dužno poštovanje Hrvatska je pokazala da može i da zna. I ovaj trenutak da zapravo Hrvatska počne usmjeravati svoje procese u području znanja. Ja tu vidim ogromnu priliku sveučilišta u Puli. Zbog toga je specijalna bolnica Sveta Katarina kao Europski centar izvrsnosti, bolnica koja je danas nastavna baza 5 sveučilišta i strateški partner sa vodećim američkim, izraelskim i njemačkim bolnicama, bolnica koja za 20 dana organizira vodeći europski znanstveni događaj u čijem radu sudjeluje niz kandidata za Nobelovu nagradu i 4 dobitnika Nobelove nagrade u partnerstvu sa vodećom američkom bolnicom Mayo Clinicom. A Mayo Klinika samo danas ima 67 000 zaposlenih i proračun 11 milijardi. Partner nam je Američka akademija za forenzičke znanosti, vodeća svjetska institucija u čijem radu sudjeluje 8 000 forenzičara, uključujući sve djelatnike američkih agencija. I zapravo, kad to sve pogledate, meni će srce biti ogromno kad studenti koji budu izlazili sa sveučilišta u Puli u području medicine budu konkurentni na svjetskom tržištu, a mi znamo koji je recept da će oni to biti. Specijalna bolnica Sveta Katarina, Europski je centar izvrsnosti i nastavna baza medicinskih fakulteta sveučilišta u Splitu, Rijeci, Osijeku, Mostaru te Kineziološkog fakulteta u Zagrebu. Službena je to bolnica Hrvatskog olimpijskog odbora i Hrvatske nogometne reprezentacije. Prva je bolnica s američkom akreditacijom Global Healthcare Accreditation i članica Znanstvenog centra izvrsnosti za personaliziranu medicinu.
proteklog je tjedna u svečanoj dvorani Tone Peruško na Fakultetu za odgojne i obrazovne znanosti održan međunarodni znanstveni skup 18. dani Mate de Marina. Skup je otvoren glazbenom izvedbom dječjeg vrtića Dado i Štinjana. Najveći broj predavača na skup je došao iz Hrvatske, zatim slijede Slovenija, Srbija, Albanija, Češka, Malta i Sjeverna Makedonija. 30. i 31. svibnja održava se međunarodni znanstveni skup 18. dani Mate de Marina, koji se inače održavaju kod nas svake druge godine, s obzirom da smo suorganizatori zajedno sa Učiteljskim fakultetom Sveučilišta u Zagrebu, odsjekom u Petrinji. Koja je ovogodišnja tema? Ovogodišnja tema su novi izazovi u obrazovanju. Imamo 80 sudionika, sveukupno nešto preko 45 znanstvenih i stručnih radova. Imamo dvije prezentacije knjige i radionice za doktorande. Teme su podijeljene u sekcije, imamo sekcije s obzirom na područje istraživanja, a jedna sekcija je posebno namijenjena za doktorande s obzirom da mi na fakultetu izvodimo doktorski studij iz područja polja pedagogije i zapravo smo za njih namijenili jednu sekciju, isto tako doktorsku radionicu gdje će oni steći neke prve korake i nova iskustva u iznošenju znanstvenih spoznaja koje su stekli tijekom dosadašnjih znanstvenih istraživanja. Predstavljene tematske cjeline jesu novi izazovi u umjetničkim područjima, učenje, poučavanje i istraživanje u odgoju i obrazovanju, te odgojno-obrazovni aspekti zavičajnosti. Cijeli skup podržava i Istarska županija. Evo, obrazovanje i znanost su visoko na listi prioriteta Istarske županije. Vjerujemo da oni garantiraju i društvenu stabilnost i ekonomski napredak, ali i očuvanje kulture i identiteta. U tom smislu u Istarskoj županiji u zadnjih su vrijeme učinjeni značajni iskoraci. Upravo u dijelu koji se odnosi na infrastrukturu izgrađen je studentski kampus, studentska menza, pokrenuti su programi kao što je građanski odgoj, zavičajna nastava, ali isto tako vjerujemo da osim infrastrukture itekako su važni programi i projekti, važni su ljudi i upravo ljudi koji provode ove odgojne i obrazovne programe i zato je i vrijednost ovoga skupa iznimna. Ovim međunarodnim znanstvenim skupom poslana je značajna poruka suradnje znanstvenika iz različitih zemalja i područja znanosti, da se sinergijom mogu pomicati granice znanja i graditi optimističan pogled u budućnost spreman na sve izazove koje donosi moderno doba. U sklopu međunarodnog znanstvenog skupa 18. dani Mate de Marina promovirana je knjiga Senzorna integracija i intervencije pomoću konja, autorica Nevenke i Sanje Tatković te Jelene Krmpotić. Knjiga donosi suvremeni pogled na probleme senzorne integracije, odnosno opisuje još nedovoljno istraženo pitanje procesuiranja, organizacije, interpretacije i povezivanja senzornih informacija u cjelinu, kao i poteškoća koje se na tom planu mogu javiti u djetetovu životu. Evo, drago mi je što mogu ime svoje ime kao autorica i mojih kolegica Sanje Tatković i Jelene Krmpotić danas javnosti predstaviti ovu knjigu koja je vrlo značajna jer govori o jednoj jedinstvenoj metodi terapije intervencije, odnosno pomoću konja u problemima i teškoćama senzorne integracije. To je područje koje je nedovoljno razvijeno i nema dovoljno literature na našem području, a jednako tako vrlo je malo i u Engleskoj, odnosno Americi. Ono što želim posebno istaknuti je da smo mi u ovoj knjizi pokazali što su sve, koje su potencijalne poteškoće koje se mogu javiti vezano za senzornu integraciju, odnosno povezivanje podražaja koji dolaze iz različitih senzornih osjetila, dakle vida, sluha, okusa, opipa, interocepcije, propriocepcije. I ono što je posebno važno, nekad se te teškoće povezuju sa ADHD ili drugim smetnjama koje nisu najdirektnije povezane, odnosno ne moraju biti uzrok. I mi smo pokušali upravo pomoću terapije, odnosno intervencija pomoću konja, javnosti pokazati da se ta terapija, odnosno intervencije mogu raditi i izvan zatvorenog prostora, u prirodi gdje dijete ulazi u tišinu životinjskog svijeta, dakle u tišinu
i ugodu koja njemu pruža mogućnost da se identificira sa životinjom, odnosno da životinju prihvati kao prijatelja, da na neki način ta životinja predstavlja njemu jednu emocionalnu potporu, da mu da jednu sigurnost. I ono što je posebno važno, da dijete osjeti kako različite probleme koji ga okružuju može riješiti upravo prijateljstvom sa konjem. Dakle, u ovom slučaju konj se javlja kao terapijski konj i on ima posebnu ulogu u realizaciji, odnosno otklanjanju teškoća senzorne integracije. Obzirom na brojna znanstvena istraživanja koja potvrđuju pozitivnu ulogu hipoterapije, u knjizi su tako opsežno opisane mogućnosti intervencija pomoću konja, koje pomažu djeci s teškoćama senzorne integracije. Pozitivne se promjene kod djece manifestiraju kroz poboljšanje senzoričkog procesiranja, promjene razine pobuđenosti, poboljšanje praksije i motoričkog planiranja, održavanja koncentracije, boljeg emocionalnog reagiranja u socijalnim kontaktima te boljim rezultatima na mnogim područjima života. Sve se to odražava i kroz veći uspjeh u učenju, boljoj socijalnoj interakciji i komunikaciji, razvoju samopouzdanja i pozitivne slike o sebi. Navedeni su i primjeri ciljanih aktivnosti senzorne integracije u intervencija pomoću konja, a posebno je poglavlje posvećeno poremećajima autističnog spektra i uspjesima u radu s tom populacijom. Ja bih također željela naglasiti da je su teškoće senzorne integracije nešto o čemu treba obavijestiti, informirati obrazovnu javnost, nastavnike, učitelje, odgojitelje, jer je vrlo važno kod djeteta to prepoznati u ranoj dobi kako bi se onda intervencijama, bilo u zatvorenom prostoru ili intervencijama pomoću konja, neke smetnje mogle eliminirati ili pak umanjiti. Mi također želimo pokazati javnosti prezentacijom ove naše knjige, odnosno pisanjem naše knjige, da to nisu problemi od kojih treba zazirati. Sa njima se treba uhvatiti u koštac, a prije svega zbog dobrobiti djeteta, jer takva djeca, osim što razvijaju samopouzdanje, osim što mogu razviti različite mogućnosti rješavanja svojih problema na jedan vrlo jednostavan način, dakle u kontaktu sa konjem, odnosno sa bilo kojom drugom životinom, u ovom slučaju sa konjem, mogu uvidjeti da nije samo svijet odraslih taj koji je izazovan i dinamičan, taj u kojem mogu živjeti mirno i zadovoljno, nego i svijet koji okružuje, odnosno priroda od koje smo mi, nažalost, u posljednje vrijeme sve se više odmaknuli. I škole i različite institucije nastoje odgoj obrazovanje realizirati ponekad samo u zatvorenom prostoru, a mi se moramo krenuti prirodi. Ja kao pedagog podržavam ono što se danas zove šumska pedagogija, dakle nekome to zvuči vrlo čudno, ali to je upravo povratak prirodi. I nas tri kolegice, dakle dvije kolegice koje su psiholozi i ja pedagog, pokušali smo tu ideju provesti i kroz ovu našu knjigu. Posebno sa intervencijama pomoću konja. Moram reći da je malo takve literature baš ovoj suvremenoj terapiji pomoću konja, odnosno intervencijama, i tu mislimo da smo dali svoje doprinose. Knjiga bi trebala pomoći roditeljima, učiteljima, nastavnicima i svima koji se bave odgojem i obrazovanjem, kako bi bolje razumjeli senzorne teškoće te mogli prepoznati mogućnosti koje konj, kao prijatelj djece, može pružiti kroz igru i zabavu u ugodnom i prirodnom okruženju. U petak je u Multimedijalnom centru u Fažani upriličeno predstavljanje knjige Kalisto, naša troja dva, autora Vedrana Cinožića, profesora povijesti i hrvatskog jezika. Riječ je o znanstveno-povijesnom štivu, namijenjenom širem krugu čitateljstva. Moja nova knjiga Kalisto nastavak je prethodne koja se zove Naša troja, i ova nova knjiga predstavlja jedan dublji uvid i potvrdu o teoriji da je lokacija troje naš istarski motovun. Međutim, poduprta je sa mnogim novim činjenicama, a naglasak je na Istri, koja je izvorište trojanske mitologije, što je jedan novitet u ovom našem predstavljanju, ali želim naglasiti da se ovdje išlo dva koraka dublje, znači do srži stvari, jer i ovo je knjiga dokazivanja. Evo kako je nastavilo? Nastala je spontano nakon objave prve knjige uz pomoć nekoliko kolega. Jednostavno reći, motiv je bio, idemo do kraja, ne želimo da ta stvar ostane tek nešto kao prolazno,
u vremenu, nego da dobije svoje utemeljenje. Dakle, intenzitet, nastavak jedne ideje koja će, vjerujem, uskoro dobiti potvrdu sa strane drugih znanosti. S kim ste sve surađivali u pisanju knjige? Gledajte, većinom sam, uz pomoć 20 prijatelja koji su tu nesebično pomogli, ali mogu vam reći da u nekim aspektima sam morao baš sam djelovati. Bilo je ovako malo i nemilosrdno. Znači, nije baš bilo pomoći odakle sam mislio da će stići, nego sasvim s jednog drugog izvora. Sinožić dodaje kako je sretna okolnost koja ga je dovela u ovo istraživanje bilo prepoznavanje istarskih toponima koji su mu otkrili Istru iz Homerove Troje. Tako primjerice postoji čak 255 toponima koji su povezani sa junacima iz Ilijade, kraljevima, princezama i prinčevima. U ono vrijeme, prije 3200 godina, bio je običaj da se kao spomen na poginule junake toga doba njihova imena daju naseljima i mjestima. Tako recimo, selo Heki nosi spomen na vođu Trojanaca Hektora, selo Pariži na junaka Parisa. Najveće koncentracije takvih toponima jesu, prema navodima autora, oko Motovuna i Čičarije. Sve to, prema Sinožiću, upućuje na to da je Istra bila Trojansko kraljevstvo. Knjiga je do sad predstavljena i na nekoliko domaćih i inozemnih sajmova. Do sad smo imali 14 nastupa. Bili su uspješni, bili su prepoznati u medijima kao što je Nacional, zatim i u Sjedinjenim Američkim Državama, u Irskoj. I evo, idemo naprijed iz razloga da ta ideja ostane konstantna u vremenu. Knjiga Kalisto, naša Troja 2, tiskana je u nakladi riječkog nakladnika Ulix, a može se nabaviti u riječkim i pulskim knjižarama te preko interneta. Poštovani gledatelji, pratili ste još jedno izdanje emisije Index. Pratite nas i sljedećeg utorka u istom terminu. Do tada, srdačan pozdrav!